Slavni oče provincijale, draga braćo svećenici, draga braćo i sestre, dragi hodočasnici i štovatelji Ivana Krstitelja. Opisujući način na koji je Isus, Sin Božji i Spasitelj svijeta, Riječ Božja i svjetlo svijeta, došao na ovaj svijet, pisac četvrtoga evanđelja na pozornicu te drame Božje ljubavi prema čovjeku na početku svoga prikaza uvodi lik samo jednoga čovjeka i njegovu posebnu ulogu koju je imao kod dolaska Isusa Krista i neposredno prije početka njegova javnoga djelovanja. Tako u tom odlomku čitamo: Bi čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Draga braćo i sestre, glavna oznaka toga čovjeka Ivana, koji će zbog uloge koju mu je Bog povjerio i načina na koji je vršio svoje poslanje, kasnije biti nazvan krstitelj, sastojala se u tomu da ga je Bog izabrao i poslao. On je jednostavno poslan od Boga, kako smo čuli u odlomku iz evanđelja. To da je poslan od Boga, njegovo je drugo ime. A to biti poslan od Boga je oznaka u kojoj se prepoznaje Ivanovo dostojanstvo, Ivanov identitet. I osim dostojanstva, također njegova služba i uloga opisane su već u sljedećem retku istoga evanđelja, gdje se veli da on dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo. I ne samo dostojanstvo i služba, nego i svrha. Jer odmah potom u riječima da svi vjeruju po njemu, naznačena je svrha Ivanova izabranja, poslanja, propovjedanja i svjedočenja. U ovom drevnom svetištu, u kojemu se okupljaju brojni štovatelji svetog Ivana Krstitelja i gdje po njegovu zagovoru, milosrdnom i svemogućemu Bogu, upućuju svoje molitve i zavjete, svaki put iznova, a posebice kad smo okupljeni u povodu njegova blagdana, korisno je prisjetiti se Ivanova dostojanstva i identiteta, poslanja i službe i također svrhe njegova izabranja i svjedočenja. S jedne strane činimo to radi svoje zahvalnosti Božjoj providnosti za dar ovoga velikoga svetačkoga lika i s druge radi nadahnuća koje proizlazi iz Ivanova lika, te radi potrebe i želje da nasljedujemo primjer toga Božjega svjedoka u svojoj službi Isusovih svjedoka. Draga braćo i sestre, Isus je bio svjedok Božje istine. On je naime sam za sebe kazao: ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim istinu. To poslanje svjedoka on je primio od Oca Nebeskoga, a nakon uskrsnuća prenio ga je na svoje učenike kad im je kazao: kao što mene poslao Otac, i ja šaljem vas. To pak znači da svjedočiti za Krista definira bit našega kršćanskoga postojanja.
i naznačuje aktivnu ulogu cijele crkve kao zajednice i svakoga pojedinoga kršćanina. Odnosno, biti Isusovi učenici znači biti njegovi svjedoci u svakom vremenu, u svim okolnostima i posvuda. Ivan je bio svjedok koji je pripravljao ljude za Isusov dolazak. Tu je službu obnašao tako predano i tako uspješno da je Isus, nakon što je saznao za Ivanovu mučeničku smrt koja je bila posljedica njegova vjernoga svjedočenja i navještanja, upravo zbog toga za njega kazao da između svih rođenih od žene nije ustao veći od Ivana Krstitelja. Ivan je dakle bio prvi svjedok među Isusovim svjedocima i nadahnuće je svim ostalim Isusovim svjedocima. On je svjedok novoga početka, svjedok i navjestitelj Isusova djela spasenja. Uz to, Ivan je bio svjedok i propovjednik koji je svima pokazao spasitelja i pritom ga oslovio kao jaganjca Božjega koji oduzima grijehe svijeta. Kad se sjećamo kako evanđelje za Ivana kaže da je došao kao svjedok da svjedoči za Isusa, svjetlo Božje, važno je također znati da je Ivan prvi koji je nazvan tim imenom. Naime, Isus će kasnije, na svršetku svoga zemaljskoga života, istim imenom nazvati sve svoje učenike i povjeriti im službu svjedoka u svijetu. Stoga se poslanje Isusovih svjedoka nastavlja. Ono je neizostavan dio života crkve i svakoga njezina člana. I Isusova je želja da ta služba uvijek bude živa i na djelu. Naime, Isusove su riječi učenicima: kada dođe branitelj, koga ću vam poslati od Oca, a on je duh istine koji od Oca izlazi, on će svjedočiti za mene. I vi ćete svjedočiti jer ste od početka sa mnom. Draga braćo i sestre, dragi štovatelji Ivana Krstitelja, neka večeras na poseban način u našim savjestima odjekne ovo Isusovo i vi ćete svjedočiti. To su riječi koje Isus ponavlja i nama, svojim današnjim učenicima. Stoga je uvijek bilo potrebno zaustaviti se i razmatrati o značenju svjedočenja za svjetlo Božje, o našem zajedničkom i pojedinačnom pristajanju uz Isusa i o vršenju uloge njegovih svjedoka. Važna je to tema i zadaća, jer je služba svjedočenja za Isusa koju je Ivan započeo, a kasnije nastavili apostoli, prenesena kao poslanje cijeloga novoga naroda Božjega, Isusove crkve, i znak je raspoznavanja svakog pojedinog Isusova učenika. U tom smislu, svjedočenje bezbrojnih glasnika proširilo je Kristovu poruku kroz stoljeća i u sve dijelove svijeta. Ali još i danas postoji potreba za velikim naporima da bi ona došla do svih ljudi. U isto pak vrijeme, također u zemljama koje su već kršćanske, danas kao nikada ranije, kršćani su pozvani učiniti sve kako se vjera i vjernost Kristu ne bi u njima ugasile, već kako bi se razbudile u novi život. Stoga, u onim dijelovima svijeta i u onim društvima
i u mjeri u kojoj su oni zaboravili Isusa ili se udaljili od njega i njegova nauka i njegovih moralnih zakona. Kršćani su pozvani na još jače aktivno svjedočenje i na djelo ponovne evangelizacije ljudi i društva. Nauke također crkve da se varaju oni među kršćanima koji misle kako se vjerski život sastoji samo u vršenju nekih čina bogoštovlja i nekih moralnih dužnosti, jer mogući nesklad između vjere koju kršćani ispovijedaju i njihova svakidašnjega života treba ubrojiti među najteže zablude. Svakodnevni život, prisutnost i djelovanje kršćana u društvu trebaju biti vođeni Isusovim pravilima ljubavi i odgovornosti za druge i za cijelu zajednicu, koje bismo jednim imenom mogli nazvati socijalni ili društveni moral. On je sastavni dio kršćanskoga nauka i života koji se nikako i nikada ne smije izostaviti. Stoga su Isusovi učenici pozvani svjedočiti ga. I jednako je nauk crkve da kršćani, kada djeluju kao građani svijeta, bilo pojedinačno, bilo kao zajednica, po svojoj pravilno odgojenoj savjesti, moraju nastojati da božanski zakon bude upisan u život zemaljske zajednice, da prožimlju svijet kršćanskim duhom i da tako u svemu i usred ljudskoga društva budu Kristovi svjedoci. Neka se stoga, nastavljamo s tumačenjem nauka crkve, ne suprotstavljaju krivo profesionalne i društvene djelatnosti s jedne i vjerski život s druge strane. Kršćanin koji zanemaruje svoje vremenite dužnosti, zanemaruje i svoje dužnosti prema bližnjemu i prema samome Bogu, te dovodi u pogibelj svoje vječno spasenje. Neka se kršćani radije vesele što po uzoru na Krista, koji je provodio život radnika, mogu sve svoje zemaljske djelatnosti obavljati tako da ljudska, obiteljska, profesionalna, znanstvena ili tehnička nastojanja ujedinjuju u životnu sintezu s religioznim vrednotama pod čijim se uzvišenim vodstvom sve upravlja na slavu Božju. Draga braćo i sestre, Ivan, kao onaj koji je bio poslan od Boga da svjedoči, bio je svetac nade i vjere u bolju budućnost, svjedok novoga početka, navjestitelj života s Isusom i života na Isusov način. Bio je preteča koji je ljudima pokazao spasitelja svijeta. Poruka je Ivanova primjera također danas vrlo suvremena i zato što Gospodin u naše vrijeme treba preteče i svjedoke da bi se sagradio i čvrstio novi ljudski i bratski svijet i da bi on po pripravljenim putovima našao mjesto i u životima ljudi. Gospodin treba ljude koji će u vjeri biti u skladu s Bogom i po dobrim djelima okrenuti prema čovjeku. U tom smislu svatko je pozvan pitati se pred Gospodinom: u kojoj mjeri je moj život u skladu s Bogom? Na koji način i po kojim djelima sam ja svjedok istina vjere i pravila morala koje riječima ispovjeda? Koja je u tom smislu zadaća i koje je poslanje što ga je Isus meni povjerio? Jer svi smo, draga braćo i sestre, pozvani po zagovoru Ivana Krstitelja
i nasljedujući njegov primjer poniznoga sluge i hrabroga Božjega svjedoka, pripraviti putove po kojima dolazi Gospodin, biti njegovi svjedoci u svijetu, te sami obraćeni od loših nakana i zloga puta, životom pristati uz Gospodina i tako ljudima pokazivati Isusa Krista, Spasitelja, vječnu ljubav i jaganjca Božjega koji oduzima grijehe svijeta. I samo ćemo tako i mi, poput Ivana Krstitelja, biti navjestitelji novoga početka s Isusom, graditelji boljega svijeta i svjedoci utemeljene nade u budućnost po Kristu, Gospodinu našemu.